Naime, još prije više od 100 godina Rudolf Steiner je napisao otprilike ovako. Da će doći vrijeme, dakle, napominjem još jednom, više od 100 godina, prije 100 godina, da će doći vrijeme kada će se injekcijama, tako će se ljudi cijepiti, da im se ukihne duhovnost. I to je to trenutak u kojem su oni testirali kako čovjeku ukinuti duhovnost. Ne biti i misleno biće, ni duhovno biće. Tada je on se pretvara u materiju. Jer čovjek, ako nema duha, to nije materija. Čovjek je tek čovjek u punini, ono što se zove slika Božija, kad imate i materiju, i imate duhovnost. E sad ukine to, čovjek postaje obična materija ili što ova knjiga nosi naziv, postane robot u nalik. Transhumanističke ideologije koje se svim i svačim nameće po najviše medijima. Inače, koronavirus je informacijski rat. Ona informacijski rat iz područja informacijskog rata. Sama riječ govori da je to rat, jer ratova ima različitih vrsta. Ljudi, mi najviše percipiramo rat, puška, tank, top, zrakoplov, sada nabrajam, nešto što se puca, što eksplodira. To je ta vrsta rata. Ali ima rat ovaj, a koji je po svim postulatima vojnog umijeća rat. Zato ja i taj koronu virus zove prva globalna ratna vježba, što ona i bila. U svakom ratu ima i oružje. I sad se postavlja pitanje, dobro, koje oružje u ovom ratu, u koronavirusu, ako se tako definira, što jeste? Pa vrlo jednostavno. Tri su oružja. Test, injekcija i respirator. I u biti taj rat, oni su nama govorili kako, prikazivali medijski, jer su mediji ključni u cijelom ovom višu vođenja rata, da oni ratuju, da oni se bore protiv neprijatelja, dakle protiv virusa koji je nota bene nevidljiv, on je na granici između žive i nežive prirode, a u biti se oni borili protiv našega zdravlja, oni su išli na naše, na ljudsko zdravlje. U tom je ta inverzija, jer oni vole koristiti, ti okultisti, odnosno glocisti, vole koristiti metodu inverzije. Okreni obrnuto. To je ona u simbolizmu križ naopako. To je cijela priča ovoga što se dogodilo. Znajući za sve te stvari sam ponukan napisao ovu knjigu, jer sa koronavirusom stvari neće stati. Ona je krenula, kad je pitali su me, ja sam imao vrlo uspješne emisije koje su bile u 2-3 dana po 200-300 tisuća pregleda i onda su jednostavno ovi prekinuli, tako da ih nije bilo. Sam rekao, ova će vježba ta ratna, prvi globalni rat, stati, ali će početi onaj pravi rat sa oružjem. I dogodila se naravno Ukrajina, ko što će Ukrajina stati na način kada će ponovo krenuti nešto slično. Pa se već ima naznaka, već ima naznaka tome, ali sam rekao, bit će kombinacija između ti takozvanih klimatskih promjena i evo već prije nekoliko dana iz Londona, razumljivo, jer je London jedan od centara tih okultne oligarhije, krenulo o tome kako je korona virus mutirala na toj razini, ali je nešto blaže, ali će ona biti jačega širenja, rašćuće virulentnosti.